Pa, dakle, podaci za pad prometa nedjeljom su jasni. Pad prometa nedjeljom se dogodio. No, treba imati na umu da zapravo je ove godine 16 nedjelja u polovini godine, dok je iduće godine 16 nedjelja raspoređeno na cijelu godinu, a i nadajmo se da iduće godine neće više biti inflacija toliko visoka. Dakle, za očekivati je tek iduće godine zapravo pravi efekt te neradne nedjelje i još veći pad prometa nedjeljom, jer će manje trgovina svaku nedjelju moći raditi. To se već sada manifestira, kao što sam rekao, neke trgovine su se očito krenuli pripremati za racionalizaciju troškova u vidu uvođenja automatske naplate, dakle tako da im blagajnice zapravo uopće ne trebaju. I sigurno će gledati na koji način da uštede na troškovima, da si uspiju nadoknaditi taj gubitak prometa. Dobro, jasno, ako trgovine ne rade, da mora doći do pada prometa nedjeljom, ali mene zanima u kojoj mjeri to utjecalo na ukupni pad ili stanje prometa tijekom cijelog tjedna. Dakle, tijekom cijelog tjedna naravno da je promet rastao zbog inflacije. Ali ako usporedimo sa stopama rasta koje su bile prije uvođenja ovog zakona, te stope rasta su manje. Dakle, vidi se da se gubi jedan dio prometa. Ali naglašavam, prava usporedba će biti tek iza 1.1. iduće godine, kada će se vidjeti puni efekt primjene tog zakona. Dakle, ovo za sad se još uvijek moglo do neke mjere, što kroz definiranje sajamskih dana, što kroz iskorištavanje 16 radnih nedjelja u polovini godine, kompenzirati. Ali još veći efekti toga će biti iduće godine. Ali čuli smo i ministra Primorca da zapravo to možda i nije loše, da zapravo to u skladu sa priželjkivanjima iz Europske središnje banke čak, dakle, da pad prometa djeluje antiinflatorno. Dakle, postavlja se pitanje na koji način se zaustavlja inflacija. Inflacija se zaustavlja na način da se smanjuje potrošnja države i da se smanjuje emisija novog novca na tržište. Dakle, na taj način se smanjuje inflacija, a na ovaj način se zapravo smanjuje životni standard ljudi. Nisam siguran da inflaciju želimo smanjivati na način da zapravo ljudima smanjujemo životni standard. Ok, možete se vi malo osvrnuti na ovaj otkaz Abramoviću, zašto je do njega došlo, koji su motivi vladajući bili da donesu odluku, da baš on jedini u cijeloj ovoj priči ostane bez posla? Pa, nažalost, to je već pravilo u Hrvatskoj, da kad netko ukaže na nešto loše u javnom sustavu, da najčešće on bude ili jedna od rijetkih žrtava ili jedina žrtva zapravo onog što je savjesno i dobro napravio. Tako da to nije, nažalost, od ove vladajuće većine ništa novo i razlozi su vjerojatno politička osveta.